billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslanik od Allaha dželle šanuhu. Od njega je dobio informacije i obavijesti koje mi danas možemo iščitavati, u kojim se možemo pronalaziti, njima diviti i iz njih poruke izvlačiti. Tako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio proširivanje islama na istoku i na zapadu. U više hadisa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da će islam se proširiti ka zapadu. I mi se nalazimo u Parizu gdje ima izuzetno puno muslimana. Skoro u svakoj ulici možemo da primijetimo muslimane, pokrivene muslimanke i tako dalje. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ono što je nagovijestio zaista se danas obistinilo. Muslimani su snažno prisutni u Parizu, u Francuskoj općenito, u nekim manjim francuskim gradovima, kao i općenito u Europskoj uniji i na zapadu. Sve nam ovo govori, dakle, da poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem hadisi da dolaze od Allaha dželle šanuhu, koji ga obavijestio o tome i da je on zaista istinski poslanik od gospodara svjetova. Na nama kao muslimanima koji živimo na zapadu jeste da vodimo računa da smo mi predstavnici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U suštini mi smo predstavnici naše lijepe vjere i moramo voditi računa kakvi smo ambasadori, kako zastupamo našu vjeru, kako je prezentujemo i kako je živimo. Molim Allaha dželle šanuhu da nas sve u tome pomogne.